Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Jelena Pajić. A ja sam Tomislav Jelinčić. Dobrodošli u RTL danas. Uvjerljivom dvotrećinskom većinom Europski parlament glasao je za disciplinske mjere protiv Mađarske zbog, kažu, nepoštivanja temeljnih europskih vrijednosti. Za je bilo 448 zastupnika, 197 je bilo protiv, a njih 48 suzdržano. Od 10 prisutnih hrvatskih europarlamentaraca 5 je bilo protiv, a 5 za izvješće. Vlast Viktora Orbana optuživana je za napade na medije, manjine i vladavinu prava, što je Orban redovno odbacivao. Iz Mađarske su odluku nazvali prijevarom i najavili da će ju pravno osporiti. Andrijana Čičak-Božić. Pljesak u Europskom parlamentu i osmijeh na licu eurozastupnice nizozemskih zelenih Judith Sargentini. 2/3 zastupnika prihvatilo je njezino izvješće kojim se otvara put za političke sankcije prema mađarskom premijeru Viktoru Orbanu. Odmah je reagirala i službena Budimpešta. Az Európai Parlament mai döntése nem más, mint bevándorláspárti politikusok kicsinyes bosszúja Magyarországgal szemben. Döntés csalással, az európai szerződések vonatkozó rendelkezéseivel homlok egyenest. Dok Orbanov ministar najavljuje osporavanje odluke, Mađari nisu iznenađeni. Biztos, hogy nem lenne jó az országnak se, de én drukkolok, hogy ezt a kis törpét ezt. Nagyon fontos, hogy valakiről az egész világ megtudja, hogy ténylegesen egy diktátor. Glasovanje o Mađarskoj podijelilo je Europsku pučku stranku, najjaču u parlamentu, čiji je član i Orbanova stranka Fidesz. Dok je čelnik Pučana stava da je Orban pretjerao, hrvatski članovi Pučana, među kojima je i HDZ, glasovali su protiv izvješća. Bivša HSS-ovka Marijana Petir jučer je to potvrdila i u parlamentu. Razumijem zabrinutost pojedinih kolega, no aktiviranje članka 7 nije pravi odgovor. Moramo zajednički tražiti rješenja kako sačuvati ujedinjenu Europu. Aktiviranje članka 7 moglo bi Mađarima oduzeti pravo glasa u Vijeću Europske unije, što u HDZ-u smatraju zadnjim rješenjem. Hrvatski socijaldemokrati i liberali glasovanjem za izvješće tako ne misle. I stoga ja podržavam aktiviranje članka 7 kojim bi Vijeće od Mađarske tražilo sasvim određene korake, a onda nakon toga eventualno i moguće sankcije. Orbanova vlada kritizirana je zbog korupcije, kršenja neovisnosti pravosuđa i sveučilišta, slobode medija, ali i migrantske krize. Iako je izvješće izglasano dvotrećinskom većinom, oduzimanje prava glasa Mađarskoj moraju podržati i sve zemlje članice.